Na izravnoj vezi Osijekuje Marina Gantar. Marina, s obzirom na to da su do sad na meti USKOK-a bili uglavnom zagrebački fakulteti, je li Osječane ova akcija iznenadila ili je to nešto što se i moglo očekivati? Rezultati ovakve akcije ne samo da su iznenadili, nego su i šokirali građane Osijeka, jer riječ je o uglednom fakultetu sa brojnim studijskim programima, sa renomiranim profesorima. A na tom fakultetu od jutro su djelatnici krim policije, od jutro su djelatnici USKOK-a. A prema podacima USKOK-a, među 39 uhićenih je cijela akademska hijerarhija, dakle od vrha piramide, od profesora, službenika pa do studenata. Na teret im se stavlja prodaja, odnosno kupnja ispita, službeno zloporaba položaja i ovlasti te poticanje na zloporabu položaja i ovlasti. Marina, Osijek je danas bio i ravnatelj USKOK-a Dinko Cvitan, koji se inače rijetko pokazuje ovakvim prilikama. Što je on rekao? Ravnatelj USKOK-a Dinko Cvitan danas je rekao da će svih 39 uhićenih danas biti i ispitano, a ovisno o umješanosti u ovu aferu, oni će biti ili zadržani u pritvoru kojem odredi istražni sudac ili će biti pušteni da se brane sa slobode. Već i sama nazočnost Dinka Cvitana ovdje u Osijeku budi tračak sumnje da će se istraga proširiti i na ostale osječke fakultete. Jesmo li u pravu, vrijeme će dakako pokazati, no u svakom slučaju istraga je danas pokazala ovakve rezultate kakve je, a cijeloga dana na terenu bio je naš kolega Tin Kovačić i evo što je zabilježio. Umjesto predavanja i ispita, uhićenja na Osječkom ekonomskom fakultetu. Među 39 privedenih i ispitanih, 5 je profesora, 1 asistent, 21 student i 12 posrednika. Ovo je nastavak operativne akcije Indeks, koja očigledno nije polučila ono što je trebalo biti polučeno, a to je da se spriječe koruptivne aktivnosti u sveučilišnoj zajednici, prema tome mi nastavljamo dalje. Neki će uhićeni u istražni zatvor, a kako ih je 39, bit će posla i za brojne odvjetnike. Vrata osječkog USKOK-a danas se neprestano otvaraju i zatvaraju, a odvjetnici stalno ulaze i izlaze. No danas od njih nećemo ništa saznati. I ne znam koliko to može potrajati, a o tome o čem se radi i što je u pitanju ne smijem reći jer je sve to tajna po zakonu. 1000 eura i dvojka je upisana u Indeks, učiti se ne mora. Znaju studenti da je to pravilo koje već dugo vrijedi na ovom fakultetu. Čuo sam, ali nisam imao nikakva svjedočanstva ili neko da mi je pričao, ali su uvijek postale neke priče o tome. Cijene ispita? Bile su 500 000 eura. Pa normalno da se događa, to je već godinama poznato da se događa, da se plaćaju neki ispiti. Jedno je sigurno da će ovakva vijest navelike narušiti ugled našeg sveučilišta, koje je jedno od najstarijih i zasigurno kvalitetnih sveučilišta. Da je ugled ekonomskog fakulteta poljuljan, zna i dekan koji je sa službenog puta iz Zagreba hitno krenuo u Osijek. Ja osobno ne znam detalje, nisam u Osijeku, da će kad završe danas nas detaljno izvijestiti o svemu, onda će dati i oni izjavu, a i mi ćemo moći nešto više o tome reći. USKOK je korupciju na ekonomskom fakultetu navodno pratio i prisluškivao 3 godine, a na tom su ispitu pali profesori.